nadziru. Čitanje nadzira. Da. Živimo u vrijeme izazova. Događaju se promjene koje mijenjaju ono što je bilo ustaljeno i predvidivo, sve ono na što smo bili navikli. A predvidivost nam je davala osjećaj sigurnosti. Međutim, pravi test sigurnosti u vrijeme izazova i kriza dolazi upravo kad se pojavljuju ti izazovi i krize i tada se vidi jesmo li spremni za njih. A proteklih nekoliko godina, kao što znate, krize su dolazile jedna za drugom. Zato mi je posebno zadovoljstvo danas biti ovdje s vama, jer upravo ovdje investirat ćemo više od pola milijarde kuna u sigurnost Hrvatske i izgraditi podzemno skladište plina Grubišno Polje. To je strateški projekt Republike Hrvatske usmjeren osiguravanju potrebnih energenata, u ovom slučaju plina. Sigurnost opskrbe energijom jedan je od ključnih zadataka naše vlade. O tome ne ovisi samo grijanje kućanstava, nego i naše gospodarstvo, poduzetnici, radna mjesta, obitelji, mogu slobodno reći i naši ljudi. Kao što je ova vlada znala reagirati do sada u kriznim situacijama i bila je u svoje građane i poduzetnike, tako ćemo znati osigurati i dobavu plina i nafte. Ovo podzemno skladište ima radni kapacitet od 117 milijuna prostornih metara plina i zajedno s podzemnim skladištem Okoli radnog kapaciteta oko 430 milijuna prostornih metara plina čini cjelinu. Ona omogućava optimizaciju rada, pružanje novih usluga u skladištenju prirodnog plina, povećanje fleksibilnosti opskrbe, sigurnost i neovisnost plinskog sustava Hrvatske. Posebna uloga ovog skladišta vezana je za, kao što je i župan spomenuo, pokrivanje vršnih potreba za potrošnjom plina, a za razliku od skladišta Okoli, ovo skladište u Grubišnom Polju moći će mijenjati režime utiskivanja i povlačenja plina na dnevnoj bazi. Skladište u Okolima osigurat će strateške rezerve plina i do ogrjevne sezone bit će popunjeno 90% kapaciteta. Povećanje plinovodnih veza prema Sloveniji i Mađarskoj, a sve kako bi se ublažila ovisnost o ruskoj opskrbi plinom. Takav stav Europske komisije prema proširenju kapaciteta LNG terminala posljedica je kontinuiranih razgovora premijera Plenkovića s predsjednicom Europske komisije, gospođom von der Leyen. Moram istaknuti da sam za vrijeme posjeta Briselu, kao i kada sam bio u Salzburgu, imao prilike razgovarati sa povjerenicom za energetiku, gospođom Simpson, kao i povjerenicima za gospodarstvo i proračun Europske komisije, gospodinom Hanom i gospodinom Gentilonijem, i u tim razgovorima, kada se naravno priča o energetici, neizbježno svi spomenu LNG terminal i istaknu kako je bila mudra odluka vlade Republike Hrvatske ići u izgradnju LNG terminala i naravno daju snažnu podršku povećanju kapaciteta, kao što se to danas moglo vidjeti i u planu Repower EU koji je danas predstavljen. Kao i pozicioniranje Hrvatske kao rješenja za energetske izazove u kojima se Europa sada nalazi, među prioritetima su naše vlade. Kada govorimo o sigurnosti opskrbe energentima, investicija od skoro pola milijarde kuna u Grubišno Polje u izgradnju podzemnog skladišta plina uklapa se u taj sigurnosni aspekt. A današnja objava plana Repower EU pozicionira Hrvatsku kao rješenje za izazove s kojima se Europa susreće, jer zahvaljujući kontinuiranim razgovorima premijera Plenkovića i predsjednice Europske komisije gospođe Ursule von der Leyen, danas se u tom planu
sugerira kako treba proširiti kapacitete LNG terminala na Krku i pojačati dobavne pravce prema Sloveniji i Mađarskoj kada govorimo o plinu. Prema tome, tu potporu Europske komisije planiramo u narednom periodu iskoristiti i učinit ćemo sve da na novoj energetskoj karti Europe se pozicioniramo kao važan faktor. To će se u sljedećim danima, bit ćete pravovremeno obavješteni o načinu na koji će to biti napravljeno, međutim jutro smo imali sjednicu kriznog tima koja se odnosi na opskrbu plinom. Do 1. studenog okoli će biti zapunjen sa 90% kapaciteta. Prema tome, sigurnost opskrbe energentima, sad govorimo o plinu, nije upitna za sve naše građane